organizacije Domovinskog pokreta, okrugli stol, manje više svi ljudi koji su govornici na tom okruglom stolu u javnosti su prepoznati kao teoretičari zavjera. Različiti teoretičari zavjera, ali manje više to je neki zajednički nazivnik. Što vi mislite o tome, je li takvi događaj nije slučaj? Ja sam uvjeren i nadam se da to svi poštujete, da je ovo slobodna zemlja u kojoj svatko može iznijeti svoje stavove. Nisam ljubitelj etiketa jer dogodilo se da oni kojima se lijepe etikete teoretičara zavjere, dakle da su se te navodne teorije zavjere pokazale u potpunosti točne. Sjetite se što su nama govorili kada smo tvrdili da cjepivo ne sprječava širenje zaraze. Na kraju to su sada potvrdili iz ovih farmaceutskih kompanija da nikad nisu testirali cjepivo na širenje virusa. Tako da stanimo malo sa etiketama, razgovarajmo, razmjenjujmo stavove, to je jedini put u bolje društvo, tako da ja pozdravljam dakle da se održi okrugli stol. Sutra ću vrlo vjerojatno, ako budem u mogućnosti, i doći na njega, čuti što ljudi imaju za reći. Neka me povuku sa slobodnog govora pa ću stići, ne mogu sad.